Da biste znali cijeniti i vrednovati velika skijaška natjecanja poput svjetskog skijaškog kupa, znati kakva je konkurencija, tko su svjetske skijaške vele sile, barem jednom treba otići na FIS utrku koju svake godine vrijedno organiziraju u Zagrebačkom skijaškom savezu. Pa da onda vidite koliko truda na ovoj nižoj razini treba proći i kakva je borba s vremenom stavljena pred naše natjecatelje da bi uopće primirisali onim velikim i jakim skijašima. Skupilo se ovdje na Sljemenu 11 ženskih i 14 muških skijaških nacija, a iako imamo samo jednu pravu stazu, još uvijek postižemo odlične rezultate. Trka je završiva, to su inače dva ženska slaloma i dva muška slaloma, tako da ovi mladi skijaši koji su zapravo tu najjači sudionici, osim recimo Vidović, ajde, koji uglavnom pobjeđuje sada, je iz svjetskog kupa, znači Hrvat, ima odlične točke i svi oni koji tu dođu naprave fenomenalne rezultate. Razlog su naravno dvije trke i u dva dana skupi se nešto više bodova. Kod naših skijaša iz svjetskog kupa možemo reći da se Ivica bori s povredama. Natko je u dobroj formi, ali u velikoj konkurenciji. A Filip Zupčić teško ulazi u drugu vožnju, jer visok startni broj tjera ga u hazarderstvo, što za sada još uvijek ne prolazi. Nama se generacija sad podmlađuje. Ivica odlazi, on završava ove godine karijeru, koliko ja znam. Čak je i najava da to bude u Kranjskoj Gori. To je ovak, evo, ekskluziva za vas. A onda nakon toga ide Natko ostaje kao glavni igrač, tako kažem, i Filip Zupčić. Ali što je problem? Problem je ako ispadnu iz prve grupe, znači među 15 da startate ili među 30, onda je to tragedija, onda je opet to rudarski rat. I to je kramp i deo je dan i noć i samo naprijed i morate se posvećati. Da, mislim, ja nemam nikad prevelike i nekakve sad ciljeve da se postavljam neke luđačke, tako da ja volim ići korak po korak, volim se, znači, razvijati u nekom toku, ne sad da se nadam da ću jedan put pobijediti negdje jer to je možda nemoguće, ali ne znam, ja sam zadovoljan, napredujem po očekivanom i nadam se da će ići to sve na gore. Nakon određenog slalomskog treninga na Sljemenu, jer tu malo šteka u odnosu na veleslalom, Filip nastavlja putem starih kolega, pogotovo Ivice, uvjeren u svoju kvalitetu i znanje, braneći naše skijaške boje. Trenirat ćemo na Sljemenu par dana, nakon toga idemo u Austriju, probat ćemo neke FIS veleslalome odraditi, pošto je sad dosta velika pauza između veleslalom u svjetskom kupu jer je otkazan u Adelbodenu. I probat ćemo, ne znam, malo ući neku slalomsku formu i probati slalom dovesti na neki viši nivo. Ni stazu kad se sjuri, cijelo smjene bruji, plaš kruna i medalja, za VIP snježnu kraljicu i kralja. Generalni sponsor VIP snježne kraljice, VIP.